Obrazovanje učenika s teškoćama u razvoju u Hrvatskoj postaje sve veći prioritet resornog ministarstva. Klasične osnovne škole postaju tako suvremeni centri za odgoj i obrazovanje. Treba zaista pružiti potporu onoj djeci koja su potrebna u tom stupnju da ne mogu sticati potrebna znanja bez obzira na posebnu potporu u redovitim školama i kao što smo rekli, svako dijete ima pravo na obrazovanje sukladno njegovim mogućnostima, a naše je da mu te mogućnosti omogućimo. Od 2016. u Hrvatskoj su realizirani i u rad pušteni Centar za odgoj i obrazovanje u Virovitici, Centar Voštarnica u Zadru, Centar u Čakovcu, te od ovog prosinca i Centar u Slavonskom Brodu, osnovna škola Milan Amruš. Gradnja nove škole počela je u studenome 2023. i zahvaljujući ulaganjima od gotovo 8 milijuna eura dvaju ministarstava, grada i županije, Slavonski Brod i Brodsko-posavska županija dobili su suvremeni centar za obrazovanje djece s teškoćama. 2 godine nije veliki rok od trenutka kada smo polagali kamen temeljac. Imamo danas prekrasnu zgradu. Sljedeći, pretpostavljam, za otvorenje će biti za jednu godinu dana, će biti centar u Krapinskim Toplicama. Zatim ide naravno i u ostalim dijelovima gdje takovih centara nema. I to će se jednostavno tim tempom i u budućnosti tako nastaviti. Do sada je u ovih 5 centara u Hrvatskoj uloženo oko 65 milijuna eura. Brodska osnovna škola Milan Amruš pod tim nazivom također odlazi u prošlost. Otvorenjem prostora počinje i promjena naziva, no širi se i spektar pružanja usluga. Mi smo trenutno, baš u ovom trenu, već u postupku promjene naziva. Nazvat ćemo se, zovemo se Regionalni edukacijsko-rehabilitacijski centar Milan Amruš. Obuhvaćat ćemo osnovno obrazovanje. Naši učenici se školuju od 7. do 21. godine i tada ćemo pružati socijalne usluge poludnevnog boravka, rane razvojne podrške, psihosocijalnog savjetovanja. I mislim da će to biti zaokruženi neki proces da roditelji koji imaju posve malu djecu i predškolske dobi, školske dobi, a i odrasle, naše mlade koji završe našu školu ne moraju tražiti mnoge institucije, ne moraju izlaziti, odlaziti izvan županije, izvan grada, nego mi ćemo biti centar svega. Koliko su uz kvalitetan program i zaposlenike važni i materijalni uvjeti za djecu s teškoćama i spektra autizma, najbolje govore roditelji. Prelaskom u novu školu u Slavonskom Brodu nema više gužvi i preopterećenosti u učionicama i hodnicima, što toj djeci jako smeta. Tiče se tih nekih senzornih poteškoća koje se u nekom prostoru gdje su oni skučeni, gdje ih je puno na malom mjestu, nekako, kako da kažem, zapravo imamo kontraefekt. Sami uzrokujemo ono što pokušavamo smirivati i zaista je jako teško onda vidjeti nekakav napredak kod djece kada jednostavno sam prostor ne omogućuje kvalitetan rad i zapravo da se smanjuju ti nekakve senzorne opterećenja za djecu. Tako da, to je prvo što smo zapravo osjetili kad smo se preselili. Djeca su daleko zadovoljnija, to pogotovo se odnosi na tu djecu, ja sad govorim iz svoje perspektive, znači djecu sa autizmom, kojima je to jako puno značilo, upravo ta nekako sloboda, širina i prostor gdje se mogu kretati. Nova škola u Kažotićevoj ulici postaje primjer kako trebaju funkcionirati centri za obrazovanje djece s teškoćama. Pružat će programe za djecu od 7 do 21 godine, no socijalne usluge bit će dostupne za sve kategorije i uzraste. Dakle, šaljemo jasnu poruku da uz pomoćnike u nastavi, uz širenje mreže ustanova i socijalnih usluga da budu dostupne u cijeloj Hrvatskoj. Dakle, ova vlada definitivno nije zaboravila na djecu s teškoćama. Mi i u idućoj godini nastavljamo. U Dubrovniku niče centar za pružanje usluga u zajednici. Sa početkom iduće godine osnivamo i novu ustanovu na području Đakova, a do kraja godine
godine imat ćemo dakle i nove ugovore vrijedne preko 60 milijuna eura upravo za naše ustanove koje se bave osobama s invaliditetom i djecom s teškoćama koji šire svoje kapacitete, jačaju deinstitucionalizaciju, omogućavaju nove sadržaje kao što su organizirano stanovanje, kao što su poludnevni boravci i time zapravo ta karta dostupnosti svih socijalnih usluga za djecu s teškoćama i osobama invaliditetom je iz godine u godinu potpunija. A rezultat većih ulaganja i boljih materijalnih uvjeta je kvalitetnija skrb, veće razvojne mogućnosti i bolja inkluzija djece s teškoćama i osobama s invaliditetom u društvo.